Tvoje, trojke. Kako je mesele? Pošao, to je ja. Pa gdje si stari ovo? Želim da se zahvalim organizaciji OKC koja je nam ustupila kao donaciju ovaj lijepi naš kombi i želim mi sve najbolje u životu. Hvala. Pa naime, mi smo ovdje jedne prilike posjetili ovo udruženje, vidjeli kakvoj su situaciji. Mi smo njima htjeli i predložiti u stvari jedan projekat radi promidžbe ovog udruženja. Međutim, oni nažalost nisu prihvatili zbog realnih razloga, a oni su sami rekli da nam je jedan kombi i to je bio razlog da se mi odlučimo. Našli smo donacije, ovaj kombi je koštao 6.000 eura, jer ga trebamo ako bude nešto da registrujemo i to je to. Ovo udruženje, ja da kažem, u neadekvatnom smještaju. Mi nismo htjeli puno pričati, mi smo htjeli da baš dijelom pokažemo šta vam najbolje treba. Vjerojatno je tu bilo prioritetnih stvari, oni nisu dovoljno možda ni misli na ozbiljnost naše posjete, jer im svi posjećuju zbog dobronamjerni i vjerojatno zlonamjerni stvari, radi nekakvih promidžbi, to je danas barem aktualno. Mi smo htjeli da čujemo šta im treba i oni su se iznenadili kad smo im rekli dolazimo s kombija. Mislimo da je ovo adekvatan kombi, trebalo je sa više sjedišta, otišli smo u Njemačku, dovukli i da bude hajli, da ga što bolje iskoristimo. Toliko.